5 mjesta na svetu gdje ljudi nestaju i niko ne zna zašto. 5. mjesto na ovoj listi je toliko čudno da ga neki ljudi nazivaju ukletim. A šta ako vam kažem da postoje mjesta na svijetu gdje ljudi nestaju bez traga? Ne govorimo o jednoj osobi, nego o desetinama osoba, a u nekim slučajevima i o cijelim grupama ljudi. Zapratite naš kanal za još zanimljivih priča, a sada počinjemo sa jednom jako neobičnom i zanimljivom pričom. Naime, postoje mjesta na svijetu koja su toliko neobična da su postala sinonim za misteriju. Mjesta gdje su ljudi nestajali bez traga, bez objašnjenja, bez ikakvih dokaza. U nekim slučajevima pronađena je samo napuštena odeća, u drugim vozila sa uključenim motorom, a ponekad nije pronađeno ama baš ništa. Danas ćemo govoriti o 5 mjesta na svijetu gdje su ljudi misteriozno nestali. A neka od ovih mjesta do danas nemaju logično objašnjenje. Prvo mjesto je Bermudski trougao. Sigurno ste čuli za njega. Ovo mjesto je verovatno najpoznatija misterija na svijetu. Bermudski trougao. To je ogromna oblast u Atlantskom okeanu između Floride, Bermudi i Portorika. Decenijama su brodovi i avioni nestajali u tom području. Jedan od najpoznatijih slučajeva dogodio se 1945. godine kada je grupa američkih vojnih aviona, poznata kao Let 19, nestala tokom rutinske obuke. Piloti su počeli da šalju zbunjujuće poruke. Rekli su da kompasi ne rade, da more izgleda čudno i da više ne mogu da pronađu kopno. Posle toga veza je nestala. 5 aviona i 14 pilota nikada nisu pronađeni. Još čudnije, avion koji je poslat da ih pronađe također je nestao. Do danas niko nije sa sigurnošću objasnio šta se tamo dešava. Prelazimo na drugo misteriozno mesto, a to je Bennington trougao. U američkoj državi Vermont nalazi se mesto koje mnogi nazivaju Bennington trougao. Između 1945. i 1950. godine nekoliko ljudi je nestalo u ovoj oblasti i nikada nisu pronađeni. Jedan od najpoznatijih slučajeva dogodio se kada je čovjek po imenu James putovao autobusom. Svedoci su rekli da su ga vidjeli kako sedi na svom mjestu, ali kada je autobus stigao na stanicu, njega više nije bilo. Njegov kofer je i dalje bio u pregradi iznad sedišta. Autobus nije nigde stajao, nikoga nije vidio da izlazi, kao da je jednostavno nestao. Treće mjesto zauzima jezero Angikuni. Godine 1930. dogodila se jedna od najjezivijih misterija u Kanadi. Lovac po imenu Joe stigao je u malo selo blizu jezera Angikuni. To selo je obično bilo puno ljudi, ali tog dana bilo je potpuno prazno. Kuće su bile otvorene, hrana je još uvijek bila na stolovima, a vatre u pećima su još gorele. Ali ljudi nije bilo nigde. Nestalo je cijelo selo. Navodno je više od 200 ljudi nestalo bez ikakvog traga. Nisu pronađeni tragovi borbe, nije bilo tragova u snegu, kao da su svi jednostavno nestali u istom trenutku. Četvrto mjesto zauzima Nacionalni park Yosemite. Jedan od najlepših parkova u Americi je Nacionalni park Yosemite, ali iza njegove lepote krije se i mračna statistika. Svake godine ovdje nestaje veliki broj ljudi. Neki su pronađeni nakon nekoliko dana, ali neki nikada nisu pronađeni. Jedan od najpoznatijih slučajeva je nestanak Gary Mattis, koji je nestao zajedno sa prijateljima nakon putovanja kroz planine. Njegov automobil pronađen je napušten u snegu, ali ono što je usledilo zbunilo je istražitelje. Neki od njih su pronađeni mjesecima kasnije i kilometrima daleko, a jedan od njih nikada nije pronađen. I posljednje 5. mjesto zauzima more đavola. Na kraju dolazimo do mjesta koje mnogi nazivaju japanskom verzijom Bermudskog trougla. To je more đavola, oblast u Pacifiku blizu Tokija. Godinama su ribari prijavljivali čudne pojave. Kompas bi iznenada prestao da radi. Voda bi počela da ključa, a brodovi bi nestajali bez traga. Tokom 50. godina prošlog veka japanska vlada je čak poslala istraživački brod da ispita to područje. Ali i taj brod je nestao zajedno sa cijelom posadom. Nakon toga oblast je proglašena opasnom zonom. Svijet je mnogo veći i misteriozniji nego što mislimo. Postoje mjesta na kojima se dešavaju stvari koje nauka još uvijek ne može da objasni. Da li su u pitanju prirodne pojave ili neobične geografske sile ili nešto što još ne razumemo? To pitanje ostaje otvoreno. A sada me zanima vaše mišljenje. Koje od ovih mjesta vam deluje najjezivije i da li biste imali hrabrosti da posjetite neko od njih? Napišite mi u komentarima, a ako volite misterije i neobjašnjive priče, zapratite kanal Ispod površine jer vas ovdje čeka još mnogo priča koje će vas naterati da se zapitate šta se zaista krije ispod površine. Vidimo se uskoro sa jednom novom i zanimljivom pričom.